Nema više prolongiranja do kraja mjeseca, odnosno do iduće srijede, bit će predstavljen jasan plan zbrinjavanja radnika Aluminija, ali i oživljavanje proizvodnje u tom poduzeću, kazano je nakon sjednice predsjedništva HDZ-a BiH. Kako bi u ponedjeljak to bilo sadržajnije, a do srijede usvojeno na upravi, na nadzornom odboru, na skupštini društva. I to je onda ono što će se zajednički sa sindikatom idući tjedan iskomunicirati, njima je služen rok za neke rasprave oko tih ideja i su stalno bili uključeni, tako da ono što se tada usvoji, što prihvati vlada federacije, bit će transparentno predloženo javnosti. Uprava ubrzano radi na tim pripremama. Sindikati čekaju konačnu verziju plana i programa zbrinjavanja, nakon čega će donijeti odluku o daljnjim koracima u zaštiti svojih prava. Po pitanju i broja djelatnika koji bi ostao u radnom odnosu, po tim nekim proizvodnim onim pogonima, i nakon toga bi imali, znači, isto tako jasniju sliku djelatnici koji iskažu želju i volju da uzmu otpremninu, da prestanu radni odnos sa Aluminijom. Neslužbeno doznajemo kako bi se na posao u fazi oživljavanja proizvodnje mogla vratiti trećina od 900 radnika. Za zbrinjavanje ostalih, kako je obećano, bit će osigurana sredstva. U sklopu tih planova bit će predviđena i osigurana sredstva, zašto smo dobili također usmena jamstva za otpremnine, te omogućen odlazak u mirovinu onima koji su stekli zakonske uvjete. Onima koji se neće vratiti na posao, otići u mirovinu ili dobiti otpremninu, bit će također osigurano zbrinjavanje za 12 mjeseci, najavio je Čović, jedan od sudionika sastanka kriznog vijeća. Svi planovi i programi bit će predstavljeni federalnoj vladi. Želimo da na idućoj sjednici ovog tijela koji smo mi nazvali kriznim budu predstavnici vlade federacije uz gospođu Miličević, premijer i eventualno ministar resorni, kako bi vlada mogla donijeti sve one odluke koje su nužne. Idućeg tjedna vlada federacije zasjeda u Mostaru kada se očekuje da vlada ispuni dana obećanja na jučerašnjem sastanku kriznog vijeća te povuče konkretne poteze nakon predstavljanja plana i programa zbrinjavanja i restrukturiranje poduzeća.